99 Genitiv Genitiv Mačka moje prijateljice Min velines kat Pas moga prijatelja Min vens hund Igračke moje djece Mine børns legetøj to je mantil mojeg kolege. Der min kolegas frake. To je auto moje kolegice. Det er min kolegas bil. To je posao mojih kolega. Det er min kolegas Dugme od košulje je otpalo. Knappen på skjorten er faldet af. Ključ od garaže je nestao. Nøglen til garagen er væk. Šefovo računalo je pokvareno. Šefens computer er i stykker. Tko su djevojčini roditelji? Hvem er pigens forældre? kako da dođem do kuće njenih roditelja? Hvordan kommer jeg til hendes forældres hus? Kuća je na kraju ulice. Huset ligger Kako se zove glavni grad Švicarske? Koji je naslov knjige?